Dođi. Evo, tu radim. Tu nastaje sve ono s čime se mi bavimo, a to je glazba i društveno aktivni rad sa mladima. Uglavnom, hoću reći da smo snimili pjesmu Posljednji dah i nešto mi je falilo u pjesmi. Jednostavno ne može to ići bez ženskog dodira, ne? I odlučili smo se za jednu djevojku, pitali smo da uopće hoće. Čak je izjavila nekim medijima da ona neće pjesmu koja je da su je nudili svašta nešto, pa smo bili malo onako možda hoće, možda neće. Ali rekla da može i da joj se sviđa pjesma. Sad moje pitanje je za vas. Ko je to djevojka? Šta vi mislite? I šta? Ništa. Pogodite. Ajde. Ko pogodi dobi kartu za tramvaj do Prečkog. Ajde i nazad. Bilo gdje u Zagrebu.